A mi u studiju pozdravljamo ministra vanjskih i europskih poslova Gordana Grlića Radmana. Dobar vam dan i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro vama i svim hrvatskim gledateljima. Čuli smo sada od naše kolegice Ane Mlinarić, jedna polemika se sad otprilike razvila u proteklih nekoliko dana. Hrvatska je najavila dakle da će na Expo 2020 predstaviti tri svoja velika inovatora, Mate Rimac, Faust Vrančić, koji je izumio padobran i ne samo padobran, te Nikola Tesla. Oštra reakcija stiže iz Srbije. Jeste li iznenađeni oštrinom te reakcije? Pa zapravo ta reakcija je stvarno nepotrebna i naša ministrica je lijepo objasnila da kako. Pa to su neke povijesne činjenice. Pa takvih primjera imate svugdje u svijetu. Dakle, Nikola Tesla je rođen u Hrvatskoj, srpsko podrijetlo je njegovo, on je uvijek govorio da se ponosi hrvatskom domovinom i srpskim podrijetlom. I tu nema nikakvih problema. Mi imamo povijesti, recimo, da je Nikola Šubić Zrinski, bila je prije 3 godine obljetnica Sigetske bitke, gdje su i predsjednik Mađarski Ader i naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, gdje je predsjednik Ader, mađarski predsjednik, kazao kako je Nikola Šubić Zrinski hrvatski rodoljub, domoljub, a mađarski borac. To je, recimo, jedan fenomen dvostrukog identiteta. Imate primjer recimo Lavoslava Ružičke, koji je 17. godine postao švicarski državljanin i on je švicarski nobelovac. Ali nitko mu nije osporavao hrvatsko podrijetlo. Ja se sjećam, bio sam, dok sam živio u Švicarskoj, 31. listopada, sad kad ste mi baš to spomenuli, onda sam evocirao taj podatak. 87. godine smo mi postavili spomen ploču na Univerzitet Strasse ETH, gdje je on predavao. U Cirihu. I to s ponosom stoji kako je Lavoslav Ružička rođen Slavonijen, Vukova, Slavonijen, Kroacije. Ali nitko od njih, dakle, ni Ružička, ni Šubić Zrinski, nije Srbin. Dakle, mi obično imamo problem sa Srbijom i Srbima kada je riječ o Hrvatskoj i naravno onime što sebi priznajemo i što sebi na neki način želimo učiniti svojim. Je li Hrvatska predugo zapravo možda ignorirala Teslu i nije se htjela baviti tim, recimo to tako, vrućim krumpirom, upravo zbog bremenitih hrvatsko-srpskih odnosa? Pa ne bih rekao, mislim. Dakle, mi smo, činjenica da je Hrvatska uvijek bila sljedbenica, znači, zapadnoevropskih kulturnih, ljudskih, pravnih vrijednosti. Mislim da nikada to nismo gledali kao nekako pitanje koje bi trebalo sada biti kamen spoticanja. Ali u svakom slučaju ja u jednom dijalogu, pa možemo se ponositi, znači, i Hrvati i Srbi, da smo imali takvoga čovjeka, jednoga svjetskog glasa. Znači, on je zapravo svjetski, on je svjetski, univerzalni, dakle, čovjek koji je pridonio čovječanstvu, dakle, u segmentu elektrike i ono što je on napravio. Prema tome mogu biti i Hrvati i Srbi jednako ponosni. Ta reakcija iz Srbije možda stiže donekle i zbog načina na koji u posljednje vrijeme komunicira predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović. Mislite li vi da je to na način na koji, recimo, istaknula kandidaturu u Hrvatskom tjedniku koji se percipira u javnom prostoru kao glasilo ekstremne desnice, je li to dobro za međunarodni položaj Republike Hrvatske? Pa zapravo, vidite, ja sam, zadnji moj veleposlanički mandat je bio u Njemačkoj, gdje se poštuju, dakle, sloboda medija. Mediji, recimo, tamo ne propitkuju tko je kome gdje dao neki intervju. Vi napadate, recimo, ne znam, nekog dužnosnika u nekim novinama, taj dužnosnik obično daje opet intervju. Recimo, Der Spiegel, koji je jedna poznata novina, ona spada kao u lijevi. Oni su jako kritizirali Horsta Seehofera, koji je bio, znači, predsjednik CSU-a i ministar unutarnjih poslova, ali su tako su mu dali mogućnost jednog intervjua. Mislim, gledajući, kad govorimo o predsjednici Republike Hrvatske, onda bih ja istaknuo zapravo upravo njezin zapravo taj put koji je krenuo još iz 90, početkom 90-ih. Ja se sjećam kao ministar savjetnik u Otavi je govorila kvalitetno engleski, meni su Austrijanci tada zvali, koje sam ja poznavao, pa kaže kako ona lijepo, dobro, uspješno, kvalitetno zastupa hrvatske interese. Ona je kasnije postala ministrica europske integracije, ministrica vanjskih
poslova, veleposlanica u Washingtonu. Ona je bila pomoćnica glavnog tajnika NATO-a za javnu diplomaciju. Sve to nije slučajno, znate. Nedavno jedan britanski ministar financija pitali su ga, hoćete li vi biti premijer, kao ono, ja za to nisam školovan. Znači, mislim, ako je netko kvalificiran u tome, to je sigurno predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, ali svakako da ona državnički i pametno i mudro i strateški određuje kada će i gdje ti dati intervju, tako da to nije, mislim, to je pitanje zapravo za predsjednicu, kome će gdje i kada dati neki ali intervju. Pretpostavimo recimo da talijanski predsjednik da intervju nekom krajnje desnom glasilu u Italiji. Bi li naš veleposlanik u Republici Italiji to negdje zapilježio i javio to u Hrvatskoj i kroz tu prizmu možda tumačio jedan dio talijanske politike? Pa čujte, recimo, ja sam često u Njemačkoj imao te situacije gdje isto tako neki se mediji dohvate nekih povijesnih tema Hrvatske ili recimo tih recentnih primjera prije 26-27 godina i tako. Čujte, to je uvijek, znate, jedna sloboda medija gdje vi ne možete se, prošle su, znate, vremena kad su komunističke zemlje, znate, mi prosvjedujemo i tako dalje. Dogod se napadaju institucije, dogod to se ne radi, recimo, u jednoj zemlji partnerskoj, dakle, mogu reagirati čitatelji. Mislim, imate gore jako puno Hrvata koji su senzibilizirani, koji često puta njima to ne odgovara i sasvim je to razumljivo. Onda oni reagiraju kroz njihove udruge i tako. Mislim, tako da s te strane hrvatska pozicija, hrvatski položaj u međunarodnoj zajednici je jako dobar, a mi moramo biti navikli, znate, naviknuti na ono, znate, kad od vama netko nešto piše, to je onda znak da ste negdje u nečemu, a to možda, vaše možda daljnje pitanje vjerojatno ide u tom smjeru, kad govorimo o našem pripremanju za presjedanje Europskom unijom, što je povijesni, dakle, povijesni zapravo trenutak historijskog značaja. Historija je jača od povijesti, povijest je dio historije. To je ono, znate, nalik na samo to priznanje. Ja tu uvijek to ističem, jesmo li mi, naši građani možda nisu dovoljno svjesni toga. Zato bih ja volio, ja još nisam ni mjesec dana ovdje, svatko ima neki grace period od 100 dana, a ja ga nemam niti dan, znate. Mene su već dan sutra pitali što vi mislite i na hearingu i tako dalje. Prema tome, ja sam došao i zbog vas ove emisije, sinoć kasno u 1:15, htio sam s vama razgovarati, jer i vi ste i vi ćete biti oni koji zajedno s nama moramo našim građanima objasniti značaj tog našeg predsjedavanja. Tu neće biti neke akademske teme, neke elitne i tako dalje, nego teme od značaja od naših građana, ne da naši građani pitaju, šta to mene briga, Brisel, oni su nešto dogovorili i tako dalje. Ne. Mi govorimo o hrvatskim nacionalnim interesima koji su kompatibilni sa europskim, dakako, to jesu europske teme, ali to su socijalno senzibilizirane teme, gospodarski. Kako recimo izjednačiti, mislim, taj jačanje konvergencije, kako izjednačiti razvijenost gospodarsku svih zemalja, kako bi naši ljudi ostajali ovdje? Pa zašto ne bi recimo Nijemci dolazili ovdje pa radili u Hrvatskoj i tako dalje? A što su to teme, naravno, koje će biti itekako zanimljive, prije nego što pređemo na tu temu predsjedanja Unijom, ove godine nema Dubrovnik foruma. Dakle, to je već u nekoliko posljednjih godina, više od 10, se razvilo jedan bitan događaj za promociju hrvatske vanjske politike, regionalni, pa čekat nerijetko i vrlo šire od regije. Ove godine tog foruma nema. Zašto? To je dobro, znate, pitanje, ali na to pitanje ću vam vrlo lako odgovoriti. Dakle, znači, moja prethodnica, ministrica, ona je postala glavna tajnica Vijeća Europe, na što smo mi jako ponosni, to je veliki hrvatski uspjeh. Pazite, nama su sa svih strana, ja sam dobivao čestitke još dok sam bio veleposlanik u Berlinu, znate, jedna mala država, recimo mala u smislu mala po teritoriju i narodu, iako mi nismo mali, jer mi nikada ne smatramo u tom smislu, dakle, mi smo uvijek u razini, jer ako su temeljne slobode u Europskoj uniji, znači jednakopravnost, onda idemo na to. Znači, otkazan je zapravo ja bih rekao da je to u tom, kao prvo, dobro je vaš
vaše pitanje, jer ono kaže koliki je značaj toga. Znači, bio je najprije Croatia forum, kasnije Dubrovnik forum, tu se uvijek skupi jedna vodeća evropska svjetska elita i tako. Međutim, kad vi imate sada u vidu činjenicu da mi presjedamo Europskom unijom, da će biti toliko tih konferencija i da će biti jako puno oko tih organizacija, mi ćemo sad imati i naše veleposlenike, 2-3 dana ovdje konferenciju veleposlenika, ona u Francuskoj traje po 7 dana. Dakle, mi smo, toliko je naša agenda puna, mi idemo u New York, opća skupština, mi imamo toliko bilateralnih susreta. Ali što to onda govori o našim kapacitetima? Ako nismo u stanju organizirati Dubrovnik forum u nekom kratkom roku, očito vam ministrica nije ostavila ništa u nasljeđe što se tiče tih priprema, vjerojatno se više bavila svojim odlaskom u Vijeće Europe. Kako onda možemo pretpostaviti da ćemo imati dovoljno dobre kapacitete za predsjedanje Unijom ako se ne možemo dočekati na noge kada je riječ o pripremi Dubrovnik forum? Ne, nije to bio osnovni razlog. Pastem. Dakle, u svakom slučaju mi smo... To je dobra platforma za predstavljanje hrvatskog predsjedanja. Ali mi smo recimo htjeli, imajući doista u vidu da će to biti za koji mjesec, znate, i da ćemo već biti u tom planiranju tih raznih konferencija, ne treba doista nešto i duplirati. Mi smo to posponirali. Ne mora biti taj summit recimo svaku godinu, ali mi ćemo imati recimo iduće godine, prvi 6 mjeseci Zagreb i Hrvatska bit će ovdje glavni u fokusu svih konferencija. Prema tome, Dubrovnik ne treba ga uzimati sada kao nešto što je Dubrovnik forum, da i ne. Dakle, naša odluka bila, mi ćemo to podsponirati. Možemo ga na neki način nadomjestiti nekim drugim, isto tako susretima koji će biti obilati, znate, iduće godine. Pazite, u 6 mjeseci iduće godine tih, to će biti doista jako, mi na tome jako puno radimo, budući da nam je to po prvi puta. Nakon 7 godina, 6 godina članstva u Europskoj uniji, to je vrhunska stvar i želimo biti zabilježeni. Ja sam dobio, ako vam mogu otkriti podatak, u ovih, ja sam bio kratko na odmoru 4 dana, ali sam uspio sresti neformalno i prekrasnu večeru smo imali u Splitu sa irskim ministrom vanjskih poslova Simonom Cominijom, obiteljski, koji rekao vi ćete biti stvarno top, vi imate našu podršku, Irci nas i također podržavaju u OECD-u apsolutno, jer je to, smatra se da je svaka članica Europske unije bi trebala biti i u toj važnoj međunarodnoj organizaciji, tako da čujte, nama svaka država u Europskoj uniji nudi potporu, podršku ako treba, što znači zapravo da je u svima u interesu, mislim, imati jedno kvalitetno presjedanje. Ima jedan detalj iz predsjedanja, iz priprema za predsjedanje, zanimljiv, ne znam je li vam poznat, vjerujem da je. Dakle, države koje su prije Hrvatske predsjedale Unijom, kada su pripremale predsjedanje, sklopile su sponzorski ugovor sa proizvođačima poznatih limuzina, da ih sada ovdje ne reklamiramo, jer naravno kada kreću ti samiti, onda te velike crne limuzine dovoze Angelu Merkel, dovoze premijere, to se prenosi i u državama širom svijeta, to je reklama. Hrvatska će te limuzine platiti, Hrvatska će ih kupiti. Kako to da mi nismo bili sposobni također sklopiti sponzorski ugovor, nego mi to plaćamo? Jedini od tih zadnjih, koliko sam ja provjerio, 5-6 zemalja koje su predsjedale Uniju. Pa nije to baš točno. Jedan dio su plaćali, drugi bio je sponzorski. Mi ovdje isto tako očekujemo, ja još dok sam bio veleposlanik, zatražio sam, imamo jako dobre odnose sa svim tim važnim kućama, i BMW, i Audi. Objašnjenje njihovih distributera u Hrvatskoj je da oni te automobile neće moći kasnije prodati. Nije to baš još, znate, mi još zapravo tek trebamo dobiti odgovor. Taj ugovor nije dakle još skupio. Ne, to je sve još u tijeku. Pazite, mene je dočekala ta situacija gdje ja trebam doista dati sve odgovore, ali evo kažem, bilo je u jeku isto tako, vidite, danas je toplinski ili veliki val, znači kraj srpnja, početak kolovoza. Imam jako dobar tim kojeg želim još i unaprijediti i uključiti sve vas. Želimo biti transparentni i nevladine organizacije. Pa se nama je u interesu, mislim, da sve to uspije. Dakle, mi ne možemo, ja sad ne mogu vama nešto dogovoriti, mislim, što neće kasnije biti točno. Ali ja mogu nešto možda i ne reći sa sigurnošću, ali hoću reći da mi radimo na tome. Vi me pitate, recimo, da ste spremni. Kako ja mogu danas, recimo, 12. kolovoza reći da, mi smo
spremni. Mi želimo biti spremni i mi ćemo biti spremni ako imamo jednu pravilnu dinamiku rada, jer puno je toga još što se treba učiniti. Znate, do 1. siječnja ima još vremena, a ja se nadam da ćemo mi već i Nacionalna središnja biblioteka biti 15. prosinca, kako je i naš premijer rekao, već spremna. Je li tamo situacija sada u skladu sa zacrtanim planovima? Ba je. Samo zgradi sveučilišne knjižnice. Je, jer ta zgrada, znate, mi imali smo zapravo u vidu da ona ne bude, znate, samo u funkciji toga, nego da ona ostane gradu, da ona ostane Republici Hrvatskoj kao jedan, evo, ja kažem, panteon, hram umjetnosti, mislim, koji će biti multifunkcionalan, s muzejom, sa čitaonicom, knjižnicom i tako dalje, gdje će ljudi moći dolaziti kao jedan, evo, sad moderni spomenik kulture, ali s kojim se možemo dičiti. Dakle, on će imati sigurno nekoliko etapa, mislim, svog isto tako i razvoja i dograđivanja, ali je na prekrasnom mjestu i to je svakako, ali da kako da građani trebaju biti apsolutno uključeni i građani imaju pravo na svaki odgovor. I zato ja kao ministar i moje ministarstvo želimo biti otvoreni. U smislu da imamo stalno otvorena vrata i ja apsolutno apeliram jedno dugoročno, znači da ste i vi i svi mediji u Hrvatskoj jednako, da imaju informacije, da znaju što se događa, a da mi zajedno, uzajamno, isto da se pomažemo i da vidimo i vašim savjetima i vašim, znači, ne želimo, znači, ovo sad držati kao Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, dakle, to presjedanje nije Ministarstvo vanjskih poslova, nego cijele Republike Hrvatske, samo što je naše ministarstvo nositelj toga, koordinator, i mi želimo uključiti sve one koji su zainteresirani i koji vide tu neku, jer pazite, 1. srpnja iduće godine želim da svi građani, Hrvatska, vlada, svi zataknemo, znate, onaj famozni, ono pero za šešir, kak se kaže, ono, da budemo sretni, da kažemo da, uspjeli smo nešto. Ovo me posjeća, znate, na te prve, isto tako neki način, možda u dragičnom smislu, ratne godine, 91. godina, kad sam se ja isto vratio iz Švicarske, kad smo krenuli, kada nismo bili poznati, kad smo sa diplomacijom, imali smo hrvatske branitelje koji su branili Hrvatsku državu i diplomaciju koja je širila dobru vijest o Hrvatskoj. To je bilo sinergično, znate, nije bilo dovoljno samo i braniti, morali ste biti prepoznati. Nastavno na predsjedanje, ima li Hrvatska već definiranu agendu? Što će biti hrvatski fort, recimo to tako, kojeg će kao predsjedavajuća država Europske unije nametnuti kao neku temu, neku ključnu riječ čak, ako možemo okrenuti od nečega, dakle, najosnovnijeg. Obično su sve države do sada imale neke dvije, tri važne poruke, dvije, tri neke agende na koje su inzistirali i pokušali to na neki način nametnuti drugim državama članicama kao temu. Je li Hrvatska to već, barem u najširim crtama, definirala? Pa sve zapravo one bliske teme, znate, teme koje su bliske građanima i koje su zapravo interesu ne samo Hrvatske, nego i cijele Europske unije. Dakle, pitanje jačanja gospodarstva, jer ako je gospodarstvo, recimo, nije dovoljno razvijeno, ako gospodarstvo, dakle, postoje velike razlike, želimo pojačati, želimo da tržište Europe se isto preseli u Hrvatsku, želimo da Hrvatska isto tako bude, dakle, nije tu samo hrvatska tema, nego sve države druge, i male i velike države, da imamo Europsku uniju jednakih vrijednosti, jednakih standarda. Kad je pitanje, znači to da je sad nemamo? Molim? Znači li to da je sad nemamo? Pa nemamo isti standarda. Ako imamo, recimo, rašte, recimo, plaće ne znam, u Minhenu, ako imate raštu plaću, recimo, ne znam, u Đakovu i tako. Želimo, recimo, da ljudi da ostanu doma, neko ni idu, recimo, u turizmu i tako, ali neka Hrvatska bude atraktivna i svakoj drugoj zemlji članici Europske unije. A s druge strane vam je onda pitanje jačanja unutarnje i vanjske sigurnosti. Ovo što radi Ministarstvo unutarnjih poslova, se jutros čuo sa kolegom Božinovićem, koji je već davao odlične intervjue ovih zadnjih dana pitanju, znači, naš ulazak u šengenski prostor, eurozonu. Pazite, to je sve duboka integracije u Europskoj uniji. Hrvatske vrijednosti Europske unije su takve. Kada vi govorite o našim isto tako uspjesima, onda je uspjeh, što sam rekao, i predsjednica, ali i premijer, gospodin Andrej Plenković, koji je unutar Europske pučke stranke najutjecajnija osoba i najpopularnija, premijer u Europi, a predsjednica naša najpopularnija žena u svijetu. Čujte, pa sam vas dobro čuo. Kažete da Andrej Plenković utjecajniji premijer Europskoj pučkoj stranci od Angele Merkel. Jedan od najutjecajnijih.
Ja ne mogu sada rangirati, znate, ali Andrej Plenković je bio pregovarač, jednom pregovarača za vrijeme ovog takozvanog špicen kandidata. I onda kad su se vratili sa G20 iz Japana, njih četiri jake, Španjolska, Nizozemska, Francuska i Njemačka, sa jednim drugim, oni nisu bili konsultirani kad su izišli sa jednim kandidatom koji nije bio dogovoren, onda je upravo Andrej Plenković rekao tako nismo razgovarali. I onda je došlo do jednog kompromisnog rješenja i onda je Ursula von der Leyen postala ili će biti predsjednica Europske komisije. Tako, da nije slučajno što ona došla treći dan, Hrvatska je bila treća zemlja koju ona posjetila. I to je bio fantastičan, mislim, posjet njezin. Imamo li već ime povjerenika ili povjerenice? Nemamo, ali evo, još imate dva tjedna, pa će to, mislim, premijer o tome treba odlučiti, mislim. Ali gospođa von der Leyen je rekla da želi što je ranije moguće ta imena kako bi što prije kompletirala svoj tim. Vjerojatno nećemo čekati posljednji trenutak. Pa mislim da su oni na jako dobroj, mislim, von der Leyen bila ovdje i iskazala, mislim, svu, ja nisam mogao vjerovati sa kojim je one epitetima hvalila Hrvatsku. Dakle, to nije bilo lažno, pazite. To uvijek imate, znate, svaki političar može doći s nekim kulisama. Ali je to bilo fantastično. Mislim, kako je von der Leyen iskazala tu jednu zahvalu, jeli, Hrvatskoj, upravo za tu proeuropsku orijentaciju. Jer, znate, pazite, jedna država, mi uvijek ovdje u Hrvatskoj, znate, kada gunđamo, mi volimo gunđati u Hrvatskoj i tako dalje, ali moramo znati koja je naš položaj u međunarodnom svijetu. Pa mi se ne možemo pasati žicom pa reći mi smo tu, živimo i tako dalje. Postoji međunarodni svijet i postoje obveze. Što bolje mi jesmo pozicionirani kao vanjska politika vani, to nama više raste rejting. Spomenuli ste Schengen i kolegu Božinovića. Postoje neke naznake da bi u nekom narednom periodu određene države članice mogli ići u zajedničku akciju spašavanja na moru. Dakle, ovo što se događa u Mediteranu je i dalje veliki problem. Izaziva to i duboke političke potrese u Italiji. Vidjeli smo to u proteklih nekoliko mjeseci, pa i više. I postoji neka inicijativa da se naprosto u nekim kriznim trenucima morske države članice angažiraju i pomognu u tom spašavanju na moru više nego što su pomagale do sada. Hoće li Hrvatska biti dio tog projekta? Pa čujte, to je sve apsolutno, pazite, tu postoji, znači, kao prvo, mislim, dijaloga, mi smo partneri, unutar Europske unije smo partneri, mora postojati svakako solidarnost, ali da kako, ako nema tog nekog zajedničkog dogovora, mislim, onda onda ništa. A Mađarska o tako nečem sigurno ne bi sudjelovala, iako je, recimo, naravno, nije morska država, ali ima morskih država koje se tome ne bi sklonile. Ali do sada se pokazalo zapravo uvijek, mislim, da se na kraju dana ipak se nađe jedan dogovor. Ali onda mi vraćamo zapravo... Ali sudjelovanje u takvom projektu može biti korisno Hrvatskoj prilikom, recimo, ulaska u Schengen. Biti projekt u kojem će biti Njemačka, Francuska, Hrvatska, tu može profitirati. Ali tu da vraćamo isto tako jedan dio, zapravo odgovor na vaše, dakle, korijenske, dakle, pitanje migracije. Znači, investiranje, pazite, postoji veliki jaz gospodarski između sjevera i juga, odnosno između Europe i Afrike. Vi imate 10:1, 40,000 eura po glavni stanovnika GDP-a Europi i 4,000 u Africi. Dakle, kako tamo stvoriti, znači, što bolje uvjete? Mi isto tako uplaćujemo taj Europski fond za Afriku. Vi imate u Njemačkoj jedno cijelo ministarstvo koje je posvećeno regionalni razvoj. Mi isto tako želimo Turskoj kroz instrument za potporu, mi smo uplatili isto 5,7. Hrvatska ima povjerenika za vanjsku pomoć, odnosno ima laga. Ima. Kako vi vidite posao kojeg radi gospodin Mimica? Pa čujte, mi vidimo svugdje, sigurno da je povjerenik radio dobro svoj posao i na koncu evaluacija svakog rada je, on se vidi zapravo na reakcijama ne samo politike, nego i građana. Koliko je određeni političar vidljiv, koliko je dostupan, koliko je komunikativan i tako dalje. Tu ja ne bih sada mogao govoriti, mislim, ja mogu govoriti an general, ali mislim da je to važan činjenica što smo imali komesare, što ćemo opet sada imati nekoga na važnom mjestu. Dakle, važno je ono što mi sada čekamo, što vrijeme odmiče, vidjeti zapravo von der Leyen sigurno mora obići sve ove zemlje i vidjeti ko su, jer mi sigurno očekujemo jedno važno mjesto. Pa što bi značilo važno mjesto? Je li realno očekivati, recimo, da Hrvatska dobije povjerenika za proširenje?
S obzirom na to da bi se možda to krivo shvatilo u Srbiji, možda ne bi bilo najbolje dočekano u Srbiji ili u Bosni i Hercegovini, to je recimo važan resor. Ili će se možda ipak ciljati nešto blisko ekonomiji, potrošačkim pravima? Po principu, znate, ne bi trebalo diskriminirati niti jedan resor, svaki resor. Znate, onda znači, sve što dobijemo, bit ćemo zadovoljni tim. Uvijek je pitanje tko je osoba. Znate onu latinsku, homo ornat locum non hominem locus. Dakle, sve ovisi o pojedincu. Vi možete recimo postaviti vrhunskog, recimo, ne znam, nekog čovjeka koji nema neku biografiju zato što ga neka zemlja kandidira, a može recimo taj resor nedovoljno kvalitetno voditi. Ali vi možete recimo postaviti vrhunskog čovjeka koji može prepoznati i zapravo neki način promovirati upravo taj resor. To je bitno. A mislim da mi tu imamo kapaciteta i zato treba iskoristiti svo ovo vrijeme. Ne treba prenagliti, znate. Treba vidjeti kakav će biti raspored, kakva artikulacija svih tih zemalja članica i onda mislim da je to jedan mudri. Znači, mi moramo definirati... Koji bi po vama bili najbolji resori koji bi u ovom trenutku Hrvatska sa obzirom na svoje političke prioritete mogla tražiti i dobiti? Ha, čujte, mislim, teško je tu reći, znate, svaki resor je dobar. Da kako što se tiče proširenja, pa nije slučajno da ćemo mi imati isto tako, jer je to naše neposredno susjedstvo. Bosna, Hercegovina, Srbija, Crna Gora, to je sve naše neposredno, znate, susjedstvo, mislim, i sigurno da mi, upravo jer mi graničemo, dakle, mi moramo približiti i Francuskoj i nekim drugim državama koje možda nisu toliko zainteresirane za proširenje odmah, recimo Sjevernu Makedoniju treba nagraditi, mislim, bio je uvjet, znači, Grčka je dala veto, treba tu zemlju nagraditi, vidjeti, mislim, dati evropsku perspektivu, vjerojatno treba to učiniti i s Albanijom u nekom trenutku, kada se riješiti određena pitanja koja treba ispuniti kriterije. Mi smo radili tvrdo, mi smo radili teško, ali to ne znači da mi ne želimo tim zemljama pomoći. Upravo vi ne biste to. Dakle bili iznenađeni ukoliko bi Hrvatska u konačnici dobila mjesto povjerenika ili povjerenice za proširenje? Pa čujte, ja to ne mogu, znate, sad o tome govoriti. Mislim, to je nezgodno, kao prvo nije to moje, znate, pitanje, ali u svakom slučaju da tu ima doista, mislim da naš premijer koji je dobar poznavatelj, znate, Europske unije i bio u Europskom parlamentu i ima dobar odnos, znači mi smo zaslužili, Hrvatska upravo zbog i njegovog premijerovog konstruktivnog uloge u Briselu za vrijeme tih pregovora tvrdih, gdje je bilo rošomonskih zapravo situacija, što nažalost, mislim, je to, za to treba i čak je von der Leyen rekla kako ćemo, dakle, Europa budućnosti, kako će izgledati. Znači, mi moramo zapravo već idući parlamentarni izbori znati koje je načelo izbora tih najvažnijih pozicija u Europskoj komisiji, odnosno u svim tim institucijama. Jel? Da, međutim, u toj rašomonskoj, kao što ste sami rekli, situaciji u Briselu, na kraju balade smo dobili sve ključne pozicije iz starih država članica. I ovaj način na koji je, recimo, završio taj proces špicen kandidata, odnosno način na koji, ajmo to tako reći, miniran od strane novih država, prije svega od Višegradske skupine, kojoj se očito ipak strateški pridružio i Andrej Plenković u jednoj trenutku, neki tvrde da nije baš najbolje doživljen u starim državama članicama. Je li možda bila strateška greška svrstati se uz Višegrad i uz one koji, tako kažu u Briselu, jako dobro znaju nešto uništiti, ali ne znaju sagraditi ništa novo? Nije se Višegradska skupina, nije se Andrej Plenković pridružio Višegradskoj skupini, nego je bilo obratno. Vi imate recimo situaciju da Angela Merkel, dakle to je njezina najbliža suradnica, ona je bila suzdržana, što je opet bio jedan paradoks, znači apsurd paradoksa, dakle von der Leyen da, u trenutku kada je trebalo glasovati, zato što je SPD u Njemačkoj i sad je to stvorilo pitanje kako je to moguće da prva žena Njemica nakon toliko godina, dakle, da Njemačka ne podržava unisono nju. Mislim, to je bilo jedna vrlo zanimljiva situacija. To je definirano koalicijskim sporazumom u Njemačkoj. Kako god. Da, oni naprosto, njemačka premijerka, odnosno kancelarka, teško može tu dići ruku, upravo zbog toga što mora zadovoljavati propozicije koalicijskog sporazuma. Tu nije baš sporazuma. Ja sam bio, znate, tu su se oni, znate, imali ste različite komentare od Zigmara Gabriela do nekakvih pragmatičnih SDB-ovaca, samo što je SPD je sada u velikoj krizi i njemu prijeti mogućnost jedna
jednog izlaska iz koalicije, inače će biti jedna stranka koja će nestati u nekom trenutku. Sada 1. rujna i 1. 10. su u tri savezne zemlje izbori i tu će biti gdje je utjecaj ovih deskog AFD-a vrlo snažan i tu može doći do velikih promjena i moguće da čak SPD postoji taj scenarij iziđe iz, iz koalicije. Ali su zato zeleni liberali su spremni, znate, a Unija CDU-CSU se konsolidirala tako da oni mogu i dalje biti nositelj državne politike. Vratimo se iz ove europske politike još samo kratko na regionalnu. Rekli ste da ste se sretali već sa ministrima iz Bosne i Hercegovine, iz Slovenije. Kako vidite u bliskoj budućnosti hrvatsko-slovenske odnose i što dalje s arbitražom? Ovako, je točno, sreo sam se sa gospodinom Mirom Cerarom na moju inicijativu, on je ljetovao u Hrvatskoj i mi smo imali jako lijepi razgovor. Ja sam mu kazao, čujte, pa mi smo susjedi stoljećima, nikad između nas nije bilo nikakvih, pa idemo zadovoljiti naše građane, za Boga, pa mi smo tu, pa jedno takvo pitanje riješiti, pa to moramo dijalogom, moramo stvoriti, mislim, svi znamo svoje pozicije. Arbitražni sud se kompromitirao, posljedica toga bila izlaska, dakle, jednoglasno Hrvatski sabor, izlazak iz toga. Čujte, naš premijer je pokazivao puno inicijativa. Mi ne možemo sada za susrete, dok je Cerar bio premijer, premijer Andrej Plenković i Cerar su napravili u jednoj, ja bih rekao, tihoj diplomaciji 6 sastanaka jedne ekspertne skupine s po 5 sati, gdje je bio protokol 6 točaka i zapravo gdje je bio dogovoren i to je Cerar gotovo prihvatio. To je bio 16. prosinca i onda je trebao doći u ponedjeljak 19. prosinca u Zagreb kako bi se to neki način i obznanilo. Međutim, preko vikenda je bio u Ljubljani i zbog tih vjerojatno možda pritisaka išlo se u predizbornu kampanju i tako dalje. No dobro, u svakom slučaju mi smo dogovorili da želimo nešto pokrenuti. Dakle, Cerar i Plenković su bili na rubu postizanja sporazuma o međusobnom rješavanju tog problema s arbitražom? Ja bih rekao tako, ali Slovenija tada u tom trenutku se povukla. Dakle, mi smo imali, hrvatska strana je bila jako tu konstruktivna, znači mi želimo rješavati bilateralno pitanje, jer drugačije ne možemo. Mi smo izišli, arbitražni sud se kompromitirao, ali je splasnula, znate, i oni zagovaratelji tog arbitražnog suda su splasnuli, znate, više, taj problem želi se jednostavno, i sve države Europske unije su više za, dakle, oni smatraju i ohrabruju naš dvije zemlje da to riješimo bilateralnim putem. Često se govori i najviše se govori o arbitraži na moru, međutim, ako se gleda ono što je sud donio vezano za kopnenu granicu, to rješenje nije toliko loše po Republiku Hrvatsku, da pače. Je, točno, mislim, treba to vidjeti da kako da je tim protokol, da su mi radili na tome, međutim, sad je nepotrebno gubljenje vremena oko ovog, ta njihova tužba Europskom sudu, koja je zapravo vjerojatno ipak nije nadležna za to, jer je na našoj strani je međunarodno pravo, jel? Tako da tu se gubi vrijeme, ali mislim da se tu može, ja mogu samo reći da postoji, želim dati doista, dakle, želim se založiti da Slovenija i Hrvatska budu primjer, paradigma u Europskoj uniji kako su uspjeli riješiti dakle, u povijesti uvijek to ističem, postoji gordijski čvor i postoji salomonsko rješenje. Zašto mi ne bismo ovdje dobrom voljom i vidjeli, mislim, zajedno kako riješiti to pitanje. To pitanje isto tako i Bosne i Hercegovine koje ste vi, imao sam sinoć isto tako neformalnu večeru sa aktualnim ministrom, gospodinom Igorom Crnatkom, jednu vrlo konstruktivan razgovor gdje smo mi dakako vi ste vidjeli da smo mi pozdravili postignuti sporazum ili koji ima tamo 12 točaka. Kad vi čitate te dvije točke, 12 točaka, to je afirmativno, to je europski, to je tamo se spominje i konstitutivnost, jednakopravnost, promjena, znači sve ove presude Ustavnog suda i gotovo što neki nam inklinira prema implicira promjenu izbornog zakona. Evo i hrvatska strana, hrvatski predstavnici su zadovoljni i tako i mislim da to unutar 30 dana da bi to bilo jako dobro rješenje. Sada vidimo da je se i
ide s imenom Biserom Turkovićem, negdje sam čitao da je to, mislim da je to gospodin Bakir Izetbegović rekao da bi ona vjerojatno bila ministar vanjskih poslova. Ja je se sjećam 96. dok sam bio drugi čovjek u veleposlanstvu u Budimpešti, ona je bila tada veleposlanica u Budimpešti. Tako, vidjet ćemo što će zapravo to biti dalje. Što se tiče Srbije, ja sam se zahvalio gospodinu Ivicu Dačiću na iskazanoj čestici na imenovanju. Smo lijepo razgovarali i dogovorili smo da ćemo rješavati naša otvorena pitanja. Nama je prioritetno, pitanje nestalih. 1892 su nestala. A tu se stvari već dugo zapravo sporo miču. Što je tome razlog? Sporo miču, ja mislim da, čujte, vi ste imali razne, znate, dobra i loša vremena. Sporo je zapravo u našoj ljudskoj prirodi, jer je naš ljudski vijek kratak, ali to negdje traje i puno duže. Ali evo, rade te radne skupine, znate, u Vukovaru isto tako nedavno bila, recimo, skupina, znači, za nestale, za manjine, za pravosuđe, za trgovinu će biti sada u rujnu. Znači, postoji ti susreti na toj operativnoj osnovi, znači ove radne skupine. Čujte, mi ne odustajemo, znači, od svojih, arhiv porat, arhivskog gradiva, umjetnina, kulturno brag, laga i tako dalje. Mi moramo točno znati što je, mi moramo, to su bile teške situacije, te agresije i toga rata i sve skupa, i rane su još svježe. Mi moramo biti vrlo osjetljivi i empatični prema žrtvama Domovinskog rata, njihovim obiteljima, braniteljima. To ne može proći samo tako preko noći, znate. Kad vama netko nestane ili ubijen i ne znate gdje, čujte, to vi morate imati razumijevanje. A mi, diplomat i političari, moramo, smo odgovorni za to da zaštitimo tu, znači, hrvatske interese. To je važno. To je diplomacija koja mora biti, uz to što je profesionalna, ona mora biti istaknuto domoljubna, ona mora biti dostupna, ona mora raditi, to nije, znate, vi radite u interesu vlastite države, ali na jedan način koji je evropski, koji je diplomatski, koji je, znate, vama nitko neće zamjeriti ako vi tražite nešto za sebe, ako vi na jedan fini način, vi morate biti uporni, vi morate tražiti, vi morate lijepo razgovarati, vi morate komunicirati, ali morate biti uporni. Ako niste uporni, nećete, znate, netko mi je zgodno rekao da u politici 2 plus 2 može biti 0. Samo je u financijama 2 plus 2 uvijek 4. Ali 0 plus 0 ne mora biti uvijek 0. Ako dodate 1, prema tome, tu postoji, znate, ovo vrijeme ovdje, čujte, ja nisam savršen čovjek, ali morate mi vjerovati da želim presjedanje s mojim kolegama, s mojim suradnicima, s vama, s medijima, želim da se ponosimo na to. Jer to je povijesno, to je historijski događaj. Ali ne za nas samo, nego i za vas, za cijelu državu, za cijelu Republiku Hrvatsku. I želim također pojačati uz ovaj ured za Hrvate koji jako dobro radi iseljeništvo. Naši Hrvati u svijetu, to je neprocjenjivo blago. I oni žele, znate, surađivati, žele raditi, moraju imati isto tako jako dobru komunikaciju s njima. Nije važno hoće li se oni vratiti ili neće, jer oni su jako uspješni ljudi, neki se hoće vratiti, ali moraju imati isto tako... Brojni među njima su se razočarali, brojni među njima su išli u investicije, brojni među njima su išli u neke privatne inicijative, pa su često ovdje ostali, pa možemo to komotno tako reći, prevareni. Dobro, to je, dakle, znate, uvijek je dobro, znate, nekom reći, čujte, oprostite, prljava vam je kravata, jeli? Ha? Onda vi znate, to je dobro, jer vas netko na nešto upozorava. Pitanje sigurnosti ulaganja, pitanje reduciranja tih nepotrebnih administrativnih postupaka i tako dalje, to mora, to je naš prioritet. I mi smo toga svjesni, znate, investicijska klima, na koncu to je jedan isto tako od stupova OECD-a, investicijska klima na što nas obvezuje. Prema tome, tko više želi ako ne mi da imamo ovdje investicije? Tko više ako ne mi? I da imamo tu tržište i da imamo ljude koji će imati svoje poslove. Vi imate cijelu Slavoniju koja je plodna, koja može biti primamljiva.
Vi imate cijelu dolje južnu Hrvatsku, Dalmaciju i tako dalje, ona zaleđa koja su kamena, to nema veze, ali taj kamen se može isto pretvoriti u neku oazu. To je danas je tehnologija života spremna na sve moguće, znate. I mi ćemo imati ovdje naše ljude, pa dolazit će i drugi, pa imate slučajeva gdje i Njemci ovdje rade, ja sam se iznenadio, znate, ali dobro, to su ovako promili, znate, ne možemo mi govoriti kad je naš Steinmeier kad je bio ovdje 21. ožujka, pa je rekao našoj predsjednici, pa dobro, gospođo predsjednice, pa evo i milijun je Njemaca napustilo Njemačku. E, šta je to milijun Njemaca u Njemačkoj koja ima 82 milijuna ljudi? Da, nadajmo se da će biti sve manje Hrvata koji napuštaju Hrvatsku, a više onih koji naravno izvan Hrvatske dolaze u Hrvatsku radi povećanja i ekonomije i demografije i tako dalje. Znate, mi smo uvijek, znate, Hrvati su uvijek kritični, znate, ono, kod nas je nekako uvijek bilo ako nešto neštima, ništa, kaže, ajde, ženo, pakuj kofer, ajmo mi u Njemačku. Mi smo nekako komotno išli smo u svijet i tako dalje, ali mi moramo, ali pak su Hrvati i ostajali, znate, a ovdje ima razloga zašto ne ostati, zašto uvijek očekivati da netko, idemo se svi angažirati, jer mi nismo supermeni ni u politici, ni u diplomaciji, ali možemo puno toga zajedničkoga napraviti, jer je Hrvatska naša domovina, pa onda ne možemo očekivati da idemo, nek nam to riješi ministar vanjskih poslova, nek nam riješi vlada. Svi su dužni i svi su važni. Sad kad sam vam rekao koji su to uspjesi, da imamo predsjednicu Republike Hrvatske koja ima takvu jednu briljantnu biografiju, pa kad kažem tko može biti, ona može biti, znači, kandidat i dobiti drugi mandat, jer je podržava i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, primjer Andrej Plenković, i imamo premijera koji upravo ima tu jako izraženu evropsku dimenziju i hrvatsku dimenziju, znači vodi Hrvatsku za njezin boljitak. Prema tome, to vam je odgovor kad su pitali, znate, ovoga britanskog ministra financija, hoćete vi biti premijer, vi za to morate biti školovani. Razumijete, predsjednica je školovana, premijer je školovan, a još imaju razvijenu domoljubnu komponentu. To je važno, znate, i za sve građane, za sve Hrvate, i dakle, ja bih volio da iseljeništvo tu bude malo nekako, ajde, da ima malo više istrpljenja i da nas podrži u tome. Ocjenjivat će i premijera i predsjednicu, ne samo iseljeništvo, nego i drugi građani. Gospodin Radman, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama, gospodine Krešiću.